Sada uspješan start, vidjet ćemo prve trkače, Grgoze, Šmitić, Vuković, Malešić. Tamo čekaju Pevalek, Sutlović, Klevnja, Klino i Stipe Gale. Četiri trkača, Zagreb, Međimurje, Agram i tamo Kvarner u bijeloj dresu, stazi 3. Ispred njih je Agram, tamo trči u stazi 7. Pevalek sada ovdje. Pevalek sada prelazi trkača Agrama, Međimurje je sada treće, Zagreb je četvrti. Milan Pevalek čeka sada Androlja Bujević, Kvarner ima jaku ovdje štafetu, posljednju izmjenu ići će Fran Crković koji je trčao danas 300 prepona, evo sada Međimurje se vraća na drugo mjesto, Vino Prednjak, sada ide Niki Prednjak za Međimurje, a za Kvarner ide Androlja Bujević. Treba pretrčati 300 metara. Za Zagreb Jeron Široka, posljednju utrku. Vionic ide jako župan. Ide Andro Ljubojević. Prošle godine kao mlađi kadet, rekord na 400 metara. Evo sada sa brojem 309. Ljubojević pita ka izmjeni na borba za drugo mjesto. Niki Plevnjak i za Adam Ivan Filipović. Plevnjak Filipović sada ide posljednju izmjenu. Fran Crnković za Kvarner. Za Međimurje Petar Pintarić, a za Agram Matija Domjanić. Mlada štafeta Zagreba bit će jako dupan u posljednjoj izmjeni. Tamo već ide naprijed Crnković, za Međimurje Pintarić i Agram ispala palica, ali se diže, ide Matija Domjanić. Vidjet ćemo sada rasplet ove prve skupine, ide i Zagreb. Ide podrška ovdje za Kvarner. Pozdravite Kvarner u sastavu Gregor Pevalek, Ljubojević, Crnković. Oni će postaviti kriterije ove prve skupine na 2.44.88. 2.44.88. Vrijeme za pobjedničku štafetu Kvarnera. Stiže Međimurje, stiže Agram i tamo još ima do cilja 100 metara. Štafeta Zagreba, istati ćemo taj ulazak u cilj i imamo startnu listu sa 8 štafeta u posljednjoj skupini 4x300. Sada će ići podrška svih sa tribina jer nakon ove utrke dobijemo onaj konačan poredak klubova.